Hvala kolegi Baksi. Sljedeći na redu je kolega Josip Jurčević u ime Kluba zastupnika Hrvatskih suverenista, Stranke Pravo i pravda i nezavisnog zastupnika Josipa Jurčevića. Izvolite. Evo, poštovani predsjedavajući, poštovane kolegice i kolege, evo malo prije smo kod glasovanja dovedeni u jednu specifičnu situaciju, pa o njoj želim nešto u ovih 5 minuta reći. Iz medija, iz našeg zasjedanja proteklih dana mogli smo saznati za jedno novo iskustvo gdje je kolega koji je izabran za zastupnika Mislav Kolakušić onemogućen da bude zamjenik. Time je oštećena i stranka jer ona nema drugoga ko može zamijeniti gospodina Dizdara koji je stavio svoj mandat u mirovanje. No da se fokusiramo na ono u čemu smo mi sudjelovali i što nećete naći u medijima ili dokumentima, a to je da je mandatno-imunitetsko povjerenstvo dovelo nas u zabludu jer, kao što vidite iz njihovog dokumenta, tamo je u uvodnom dijelu navedeno da je gospodin Dizdar podnio zahtjev za stavljanje mandata u mirovanje. I drugo, isto je tamo navedeno da je stranka Pravo i pravda odlučila sukladno zakonu da zamjenik bude gospodin Kolakušić. Cijela ta petljancija pravna nema se vremena ovdje obrazlagati, ali onaj što je problem u ovome dokumentu ili prijedlogu mandatno-imunitetskog povjerenstva jest u tome što su oni u svojoj odluci naveli samo jednu točku, a to je da se odobrava mirovanje mandata gospodina Dizdara. A u odluci uopće nema nigdje, jel, da se ne odobrava da Mislav Kolakušić ne može biti zamjenik. E sada, svi oni koji su sudjelovali u tome procesu, a to znači i MIP, povjerenstvo, a i mi svi, odnosno svi saborski zastupnici koji su dizali ruku za tu odluku, zapravo izlažu se sankcijama sukladno zakonu o diskriminaciji. Naime, Hrvatski ustav u članku 14 stavlja težište na to da smo svi jednaki pred zakonom. A zakon o suzbijanju diskriminacije je donesen, i to ima isto tako u njegovom obrazloženju, dakle, da bi se osnažila ta jednakost. I u članku 1 tog zakona odmah na početku se navodi sljedeće. Ovim se zakonom osigurava zaštita i promicanje jednakosti kao najviše vrednote ustavnog poretka Republike Hrvatske. Diskriminacija se sastoji u tome da je 2013. godine, iako zakoni uopće nisu mijenjani, dakle po istim zakonima, MIP, dakle mandatno-imunitetno povjerenstvo je petorici zastupnika odobrilo da mandat mogu staviti u mirovanje, što je također kolega Kolakušić tražio, ali su mu odbili to dati i onda je on bio prinuđen, a to je on obrazložio zašto i kako, prinuđen, dakle, podnijeti ostavku, znači da se više ne može, kako oni tumače, vratiti u Sabor. Zanimljivo je da je među tih pet bio i gospodin Plenković, gospodin Stier, gospođa Borzan, gospodin Picula i gospodin Vujanić, koji se čak nakon mandata u Europskoj uniji vratio u Hrvatski sabor. Prema tome, kako propisuje zakon o diskriminaciji, što je diskriminacija? Dakle, diskriminacija je kada se u sličnoj ili istoj situaciji, a ovdje je ista situacija, onemogućuje nekoga, dakle, da konzumira svoje pravo da bude jednak. Prema tome, ovdje je diskriminirani gospodin Kolakušić, a diskriminirana je isto tako i stranka, da ne govorim sada o biračima i svim političkim posljedicama. U tu situaciju su saborski zastupnici dovedeni u zabludu i ja sam 30 sekundi iskoristio moleći da se odgodi, dakle ta odluka, dok se ne razjasne ove stvari, da bi svi saborski zastupnici znali čemu se izlažu. Dakle, svi oni koji su glasovali za to skupa sa ovim povjerenstvom, dakle, izlažu se toj kaznenoj sankciji, vrlo realnoj, dakle, utemeljenoj, dakle, odgovorni su za tu nejednakost, a kao što naglašavam, dakle, to je najviša vrednota ustavnog poretka
Republike Hrvatske. Neće tu biti opravdanja za saborske zastupnike i ostale koji su tome sudjelovali, da su sjednice ubrzane, da je sve skraćeno, da nismo znali itd. A dodatno otežavajuće je to što je to jedini zakon, dakle Zakon o suzbijanju diskriminacije, koji nastavlja u nepovoljnu poziciju, dakle u svim ostalim, kad se podnese tužba, onaj ko tužuje, tužitelj, dakle podnositelj tužbe, dokazuje, a ovdje morate dokazivati da niste diskriminirali, dakle svi smo dovedeni u jednu nepovoljnu poziciju i to bi trebalo preispitati, dakle i to povjerenstvo, i da nam se u buduće to ne bi događalo. Evo, hvala vam na pozornosti. Kolega Nino Raspudić, u ime Kluba nezavisnih zastupnika, izvolite. Kolegice i kolege, nije tajna da hrvatska diplomacija treba ozbiljno provjetravanje. Dvije stvari su me potaknule da progovorim o toj temi. Nekritička apologija jugoslavenskog diplomata Budimira Lončara, koji je postumno postao hrvatski diplomat, a uskoro valjda će biti jedan od najzaslužnijih za neovisnu Hrvatsku. Drugi su natpisi u medijima kako supruga veleposlanika Hrvatske u Beogradu, Hidajeta Biščevića, pruža javno na vlastoj internetskoj stranici usluge astralnog vrača od svjetlosne kozmetologije pa sve do uređaja za vraćanje vode izvornim postavkama. A sve tretmane i radionice naplaćuje kao životna i zdravstvena trenerica. Voda koju prodaje supruga hrvatskog veleposlanika u Beogradu, citiram, osigurat će vam neprekidnu zaštitu te vam pružiti posebnu podršku na svim poljima života. Posebno vodi brigu o vašem organizmu na svim nivoima, pa tako i sustav čakri posebno njeguje. Čakre lagano pročišćava, jača i iscjeljuje. Otvara jasno viđenje, jasno slušanje, jasno znanje. Podržava vašu čvrstu vezu s majčicom zemljom. Štiti od prirodnih katastrofa. U radu s energijom osjetit ćete tok energije sličan tirkiznim oblacima. A punjenje energijom vrlo je mekano. Osjetit ćete kao da ste obavijeni tom tirkiznom energijom, piše na stranicama iscjeliteljice Biščević. Uz taj tretman dobiva se anđeoski eliksir, citiram. Anđeoski eliksir, energetski je programirana kvanta supstanca s visokim sadržajem koncentrane svjetlosne energije na bazi vode. Pije se gutljaj po gutljaj uz izgovaranje lingvističkih kvantnih programa. Sa svakim gutljajem programi se instaliraju u organizam. Već je postalo javnom tajnom da je veleposlanik Biščević, vjerojatno zbog zdravstvenih razloga, već mjesecima neprisutan, iako bi javnost trebala biti obaviještena o takvoj situaciji s obzirom na važnost veleposlaničkog položaja u Beogradu, oko toga se ništa ne čini. Umjesto da Plenkoviću i Milanoviću bude dovoljno za povlačenje takvog veleposlanika to što nije na radnom mjestu, što se putem srpskih medija sukobljava s predstavnicima Hrvata u Srbiji, te da intervjue opskurnom srpskom tabloidu Kurir, zloglasnom Vučićevom glasilu koje gotovo svakodnevno Hrvate naziva ustašama, oni ne poduzmaju ništa. Što više, Biščević ne samo da se sukobljava s hrvatskim predstavnicima u Srbiji, nego je prema riječima Tomislava Žigmanova, političkog predstavnika Hrvata u Srbiji, veleposlanik Hrvatske u toj zemlji djelovao, citiram Žigmanova, s pozicija političkog Jugoslavena, kojem je ideologija bratstva i jedinstva okvir za izgradnju odnosa s Republikom Srbijom, dok mjesne Hrvate u tom kontekstu uopće ne prepoznaje, završen citat. Žigmanov je također istaknuo da je Biščević mahnuto i do opsjednutosti radio na tome da njega makne s položaja glavnog političkog predstavnika Hrvata u Srbiji. Ne samo da su hrvatski diplomati u prosjeku, odnosno veleposlanici, u prosjeku najstariji u odnosu na njihove kolege iz Europske unije, o čemu se sve glasnije priča, nego se otvara i ključno pitanje. Čemu zapravo služe neki hrvatski veleposlanici? Ispunjavali u svoju stvarnu svrhu, promoviraju li interese Republike Hrvatske u inozemstvu ili su tamo postavljeni da promiču vlastite interese. Jesmo li svjedoci prakse gdje se te funkcije koriste kao nagrade, bez obzira na manja kapaciteta, stručnost ili potrebne energije za obavljanje tih odgovornih poslova? Još se mnogi od nas sjećaju kako je Tonči Stanišić, veleposlanik tadašnji Hrvatske u BiH, se javno hvalio kako je prvi čestitao Željku Komšiću kad je drugi put bošnjačkim glasovima uzurpirao hrvatsku poziciju člana predsjedništva. Sjećamo se Joška Pare, koji nosi odgovornost za niz kontroverzi dok je obnašao
dužnost veleposlanika u SAD-u, a poslije se u intervju u Globusu hvalio kako je on ugasio Herceg Bosnu. Unatoč tome, Kolinda Grabar-Kitarović i Andrej Plenković nagradili su ga veleposlaničkim mjestom u Belgiji. Sjećamo se i Gordana Markotića, koji je dok je bio veleposlanik u Beogradu poslao upit u Zagreb, treba li za vrijeme proslave Oluje na zgradi Hrvatskog veleposlanstva u Beogradu spustiti zastavu na pola koplja kao znak žalosti. Plenkovićeva vlada umjesto da ga odmah smijeni, nagradila je Markotića imenovanjem na poziciju veleposlanika pri UN-u. Koliko je skandalozno ponašanje predsjednika vlade Plenkovića i predsjednika države Milanovića svjedoči činjenica da trenutno nemamo veleposlanike u važnim državama poput Svete stolice, Francuske, Ujedinjenog kraljevstva i drugih država. Koji su rezultati hrvatskih veleposlanika nakon 8 ili 10 godina mandata kojima su ih počastili Plenković i Milanović? Neke smo već spomenuli. Jeste li svjesni tko nas predstavlja u inozemstvu i znate li da je prema određenim informacijama, kao što sam rekao, naša diplomacija najstarija u EU? Ako se nešto hitno ne promijeni, ni svjetlosna kozmetologija, ni anđelski eliksiri gospođe Biščević neće nam pomoći.